Rekla da pričekaš. Dobro večer, dobrodošli u Noć knjige koju smo mi zapravo ovdje u našoj knjižnici započeli još tijekom popodnevnih sati programom za djecu, a sada nastavljamo sa sadržajima za odrasle i imamo promociju jedne zbirke pjesama pod naslovom Kažu da je ljubav. S nama je i autor pjesama gospodin Ivica Kudelić. Inače, gospodin Ivica je rođen u Zagrebu, poslije rata je došao u Glinu i živio je ovdje 20 godina. Već 25 godina radi u Hrvatskoj pošti. Ovo je njegova prva zbirka, samostalna. Kaže da je poeziju u sebi otkrio zahvaljujući svojoj muzi i podršci, a to je njegova supruga Kristina koja je i večeras ovdje s njim. Gospodin Ivica inače dosta pjesme objavljivao u međunarodnim zbirkama i sa suprugom Kristinom je objavio jednu zajedničku zbirku pjesama pod naslovom Zauvijek i ja. Pa evo, molim vas na početku da ga pozdravimo jednim pljeskom. Naravno, njegovu suprugu, bez koje ne bi bilo ni ove zbirke. Evo, ja ću sada riječ prepustiti našem gostu, pa i supruzi, jer evo, kad je već muza, onda nek se i nadopunjuju tijekom ovog našeg večerašnjeg druženja. Izvolite. Hvala. Dobro večer, hvala što ste me došli podržati. Oprostite na tremi, ovo mi je ipak prvi ovakav nastup. Imao sam sa suprugom jedan, zajednički, jel? S tom zbirkom Zauvijek ti i ja. Evo, ovo mi je moje baš prvijenac knjige. Pa, ako imam tremu, nemojte se ljutiti, tako bude koja čudna riječ. Malo, probajte u prijevodu nekako shvatiti šta sam htio reći, eto. Tako da, jer ipak ne možeš neku tremu nadvladati. Šta reći? Hvala svima što ste došli i čujte kak lijepo piše. Dobro. Evo, ja ću pročitati. Ne moram ustati, jel? Nema potrebe. Hvala vam. Znači, ja sam pisao pjesme kad sam se upoznao sa mojom suprugom. Onda je to počelo nekako izlaziti iz mene, nekakve pjesme, malo po malo. Pa sam ja to njoj slao, jer smo se jedno vrijeme viđali vikendima, to je bila vikend ljubav. Relacija Glina-Zagreb. Da, to je jedan vikend ja u Zagrebu, ona tu i tako, i onda je to nastajalo tako malo po malo. Moja supruga je skupljala te pjesme uredno, onako, i tako je objavila u zbirku. I naravno ovu prije toga. U stvari sam tu knjigu radila da on nije niti znao. Da, to je to je u stvari bilo, baš sam htjela iznenaditi za Božić. Rekla sam poklon. Da, i dala sam mu to raditi, pa uspjela sam ga iznenaditi. I ovu promociju isto nisam znao. Da, nije znao ni za ovu promociju. Tako da je treba još veći. Tako da mi je to onako. Evo, počet ću ako s jednom. Pružila si svoju ruku. Mrak je. Hodam uništavljen. Izgubljen sam. Spotičem se o granje svoga grijeha. Blato oko mene, nemam kuda. Tonem, padam. Pokušavam vidjeti zvijezde, ali strah u meni je prevelik. Onda čujem tvoj glas. Kroz trnje i blato, nježan poput povjetarca, kažeš, vjeruj mi.
Pružila si svoju ruku spasa i vodiš me prema spasenju moje duše. Zatvorio sam oči i vjerujem ti. Mogu s tobom kroz trnje i blato, kroz vatru i vodu. Prepuštam ti da me vodiš, jer ti znaš put. Ovo je nastala isto tako u tim vikendima. Čuvam te na dlanu. U ovom bunaru punom tuge pronalazim svjetlo naše ljubavi, koja pobjeđuje svaku tamu. U toj dubini vidim tebe, kao malenu kap vode, koju čuvam na svome dlanu. Uzimam te, ne želim te ispustiti nikada, sve dok mi ruke od starosti ne klone i srce ne stane. Za mene si ocean i čuvat ću te na dlanu i sebično braniti sve tvoje mane. Evo, malo će mi ona pomoći. Ne, evo, ja ću ovu koju si posvetio meni. Da, to je slobodno. Ja ću se ostati. Moja kraljica. Kao najsjajniju zvijezdu na nebu, kao novi biser koji je školjka tek otvorila, najljepši koralj na grebenu, tako te ja vidim. Grlim te nježno, da ne slomim tvoje ruke, čuvam te kao paholju na dlanu, jer ti si jedna jedina moja kraljica. I ti se sjećaš svake pjesme, jel, kad si ju napisao? Pa manje više. Dobro, on je meni to samo slao u Viber, pa ja ne znam točno datum kad je to koja bila. To si ti. U ovome tmurnome danu, sunce koje mi daje nadu, to si ti. Ti si moj topli, lijepi pljusak, osvježavajući na obrazu u uzavreloj noći, ti si povjetarac koji me hladi. Mojim umornim očima ti si melem nakon napornog dana, ti si moj cijeli svijet. Slabo da si popio. Nekad su noći, naravno, ti dani koji, dok si čekao vikend, jel, ti budu teški i onda svašta čovjek promisli i nekako ima inspiraciju. Tako da je ova svaka u stvari pjesma pisana sa srcem. Možda, ja ću se izraziti slobodno, možda nije nekakav, neko kaže ne pišeš da se rimuje. Ali ono šta ti je na srcu, to ja napišem, tako da, eto, kako će se kome svidjeti. Ali svaka pjesma je od srca bila pisana. Vrijedno je voljeti te. Svaka suza koja je tekla na našem rastanku, tužnija je od svake kapi kiše. Svaki jecaj u tebi i bol u srcu. Izbrisali smo osmijehom, nema ih više. Od tebe je sve vrijedno, i osmijeh, i šapat radosti, i dodir njezan poput ljubavi. Svakom sekundom, svakim danom, svakim trenutkom vrijedno te je voljeti. Rastanak mi teško pada. Veselim se svakom sastanku kad ugledam tebe, kao suncokret koji čeka prve zrake sunca, kao pčela koja voli cvijet. Veselim se svakom tvom poljupcu,
Kao majka koja prima svoje čedo na njedru, veseli se tvom zagrljaju. Rastaci mi teško padaju. Kada oblaci prekriju nebo, ne mogu vidjeti zvijezde. Kada pčela želi med, a kišni je dan. Ipak znam, opet će doći taj dan, kušat ću tvoje usne i prislonit se na tvoja njedra. Neki si da čitao, tu si stavljati. Dobro. Ako čitam opet koju istu. Ovo je meni jedna od mojih, ne znam, za mene moje ljepše ovako pjesme. Hodamo po laticama ruža. Hodamo zaljubljeni bosi po laticama ruža, stisnuti jedan pored drugog, sretni i voljeni. Neka nam posipavaju trnje, podmeću nogu, ne bi li uništili našu ljubav. Govore nam iza leđa, smiju se podvalama svojim, a nas ništa ne boli. Koračamo sretni u našem svijetu, zaštićeni iz čista srca, hodamo bosi po laticama ruža. Da. Još se pomotalo. Ja uvijek, kad sam u stvari radila ovu tu zajedničku našu zbirku, Zauvijek ti i ja, kad sam pročitala njegove pjesme koje mi je pisao, onda sam shvatila da on ima slobodan stih, ne muči se s time da li je tu šta po redu, da li ima rime, nema rime. On jednostavno onako kako misli, tako i piše. I to mi se sviđa kod njega. I ovu pjesmu znaš kad si pišeš. Evo jedna pjesma zove se Hoćeš li. Stisnut u čahuri skupljam ljepotu da kao leptir raširim krila na proljetno jutro. Tako stisnut, mislim na tebe, hoću li biti onaj kojem ćeš poljubac dati? Hoćeš li pružiti mi proljetnu rosu, da u njoj umijem umorno lice? Hoćeš li me voljeti isto i kada sat otkuca ponoć? A ja ću voljeti tebe svakim danom i nositi te na krilima svojim. Dovoljan je miris. Jutro je opijeno tvojim mirisom i šarenim bojama tvog postojanja ležim i upijam te. Ne želim otvoriti oči, jer tvoj mi miris hrani dušu. Milujem ti svilenkasto lice, koje ne skriva zadovoljstvo mog dodira. Znam da si sretna, baš kao i ja. I dovoljan je samo tvoj miris. Mi smo u braku jedno mjesec dana. Vjenčali smo se taman na našu godišnjicu kad smo se upoznali. 2.3. tako? Da. Da, 2.3. da. I nisi mi napisao nijednu pjesmu. Wow. Moja greška. Da, pisao mi je prije dok smo hodali nego sve kad smo u braku. O dobro, ajde. Leptirica prekrasnih boja. Pred sami zalazak sunca širiš svoja krhka krila, upijaš zrake sunca kao da je posljednji put. Pokazuješ svu ljepotu svih nijansi i tonova, tvoje nježne boje melem su za moje oči. Spušta se noć, a ti sklapaš svoja krila, čuvajući ih od hladnih noći. Sutra ćeš opet ispočetka, raširiti svoja krila i podsjetiti me zašto te toliko volim.
Mi smo se upoznali u emisiji, oni koji ne znaju. Ma znaju svi. Da, bila je jedna pilot projekat emisija, da upoznaju jedan par onako, da probaju nešto napraviti. Na Novoj TV, nažalost, to više nije zaživjelo. Ali je zato u Srbiji zaživjelo. Da. I tu već kad prije nešto ću nju upoznati, evo ja sam napisao jednu pjesmu. Na kraju ona u toj emisiji čak pročitala tu pjesmu, što me bilo iznenadilo. Još sam si mislio, Isuse, ona je napisala jako puno knjiga. A ja sam kasnije rekao sam sebi, ajme, pa kome ja pišem pjesmu? Ona napisala 1000, a ja par komada. A oni kažu da je bila dobra, pa evo da vam pročitam jednom. Prije nešto ću ju upoznat. Pjesma za nju. Hoće li tvoje oči zablistati, tvoje usne zanjemiti, tvoja duša zatrepeviti, kad se mi ogledamo? Kada nam se pogledi sretnu, hoće li se zemlja zatresti, a koljena zadrhtati? Hoće li me tvoj osmijeh oboriti s nogu, tvoj pogled u meni pokrenuti, tu čudnu lavinu ljubavi, i da se dogodi onaj klik? Da, to zna samo Gospodin i naši anđeli koji nas postave na zajednički put ljubavi i sreće. To je jedna iz zajedničke zbirke. Sam isto radila da nisam znala. Da. Ovo je, evo je naravno jedna pjesma nastala kad čekaš, a nikako dočekat autobus iz Zagreba. Taj petak i autobus iz Zagreba. Onako. Onaj koji čeka u daljini ovog uzarvelog grada, propletenog gužvom i prometnom vikom, ti sjediš sama u svome kutku, razmišljaš, smiješ se, sretna i zaljubljena. Misliš na onoga koji te čeka, na onoga koji te voli, usrećuje i mazi, puni ti dušu. I on misli na tebe i čeka. Zadovoljan hodan kao dječarac, zaljubljen u dušu prekrasne žene, spokojan i bezbrižan. On zna, ona je tamo daleko, u tom uzavelom gradu, čeka, kao sretna i nestašna djevojčica, da doleti u njegov zagrljaj. Aha. To sam čitao, to je iz ove. Što si mi to učinila? Što si učinila moje dobroj volji? Otkad nisi pored mene, ja nisam bolji. Što si to učinila da ne mogu više bez tebe? S tobom je ostalo pola moga srca, tebi sam dao čitavog sebe. A moje ruke prazne, a oči suze pune. Što si učinila, voljena moja, bez tebe mi suze nepotpune. Ajde još jedno počijamo. Mislim, ako ima neko pitanje da nas malo prekine. Nema niko ništa. Da? Ja pitam, ovdje nam malo kaže kako nije problem da li pišete i dalje, s obzirom da je to prva zbirka. Da. Piše. I da li se i dalje... Već sam ja skupila i za drugu zbirku. Da li se i dalje držite samo ljubavne tematike ili proširujete? Evo, Ne, pa nekad se javljamo na natječaje, ne znam, Tipa Slavonija koja je bila sad manifestacija u Zagrebu, Slavonija u krilu Zagreba, pisao je o Slavoniji, tako da... Da, pa mogu naći na mobitelu, imam sigurno zapisano negdje da vam pročitam da vidite da nije
Evo dok ona bude pročitala Ma ne pjesmu već dvije, naći. probat ću. A? Mislim da Ne. mogu. Ma sumnjam. Prvo ću ja, ajde ti čitaj, prvo ću ja. Dok si pored mene, ne treba mi osmih ako nemam te. Ne treba mi ni more ako nemam te. Ne treba mi ništa, ni mjesec, ni zvijezde, ni žitna polja, ni miris ruža. Jer dok si pored mene, more je plavije, sunce je sjajnije, ruže su mirisnije, dok si pored mene, srce je sretnije. Ma ne, Ne, ti ćeš sad to tražiti, to morate. Hoćeš još jedno pročitati? ne, ne, ti. Ajde, ja ću pročitati jedno. Ja, meni je navika se ustati. Pa. Pitam se, da li si ti zrno pijeska u pustinji ili zrno soli u moru? Ili si ti najljepši koralj na grebenu? Možda si povjetarac u proljetnoj noći. Pitam se, što si? Da li si to sve što meni treba da ispuniš mi dušu i kreneš sa mnom brojati zvijezde? Hvala ti. Dugo ti nisam rekao hvala, ti kraljice moja mala. Hvala ti za lijepe noći, za riječi utjehe pune ljubavi. Hvala ti za svaki tvoj topli osmijeh. Hvala ti za medeni poljubac. Hvala ti što me voliš svim srcem svojim, čistom dušom, jer zbog tebe lakše dišem. Moram ti reći hvala, jer te volim, kraljice moja mala. Evo, ja ću ovu ti ovu. Mhm. Prvi susret. Stisnut u čahuru svijeta, tražio sam mir duše svoje. Oko mene samo ništavilo, mrak, samo sam tugu privlačio k sebi. Potpuno izgubljen, bezvoljan, lutao sam, izgubio vjeru u neko bolje sutra. Onako stisnut, čuo sam tvoj glas, glas nade i mira. Naš prvi susret, prvi pogledi, otvorila si čahuru i pustila da razvijem krila. Uz tebe su moja krila snažna i čuvat ću te do kraja svog života. Snaga ljubavi. Kako znam da me voliš li me? Kad me pogledaš u oči, najsjajnija zvijezda, tada zasjaji. Kad me zagrliš svojim nježnim rukama od svile, kao da sam od najtanjijeg stakla. Kad me poljubiš svojim mekim usnama, nježno poput pahulje. Kada izgovoriš riječi utjehe, brineš se za mene i izgovaraš, čuvaj se, znam, osjećam tvoju snagu čiste ljubavi. Ili imaš kakva pitanja za mladog gospodina? Evo, mi smo pročitali dio zbirke. Evo još možeš ovo, ako hoćeš. Ne znam se to čitati. Jesam. A jesi? Možda smo preskočili koju, jer nisam se baš najbolje ovako snašao, s obzirom na prvi puta. Ne smijete sve pročitati, ono što ćemo mi. Upravo se o tome radi. Pa, evo, ja bih volio ako slobodno pitajte nešto što vas zanima. Evo, gospođa je pitala da li pišem. Kažem, javljam se na razne natječaje. Izdao sam do sad sigurno nekih, može se reći 10-ak sigurno sad već. Međunarodni. Da, međunarodni zbirki poezije, razne tematike. Znači, bilo je tu i od Slavonije na dlanu, o Zagrebu, dosta je o Zagrebu bilo toga, tako da, evo,
zahvaljujući mojoj dragoj. Evo, imam Dobro, sad... inspiracija je. Da, inspiracija je tu i uvijek me potakne da nešto i napišem i pomognem i kad zapnem, tako, da mi snagu, volju za dalje. Slušaj, nadopunjavanje. Tako je, da. I ja se nadam da ja nju isto nadopunjavam, pošto je ona piše, tako da... Jedno drugo, da. Hoćemo još čitati? Pa možete. Ajde, I zajednički. To zanima. Hoćete malo i zajednički. Evo u stvari, nađu svoje pjesme. Pa nije moja noć, tvoja je noć ljubavi. Pa dobro, a možeš ti počitati koji su uvijek, tako da... Znaš na nešto što je... Evo, pročitat ću ja. Evo jednu iz naše zajedničke. Osjećam ti. Osjećam kada si tužna i kada te nešto muči. Kada te boli, znaj i mene tada boli. Osjećam kada si sretna i kada se smiješ, jer tada sam i ja sretan i smijem se. Osjećam kada misliš na mene i kada znaš da mi pripadaš, jer ja tada znam da pripadam tebi. Osjećam snagu tvoje ljubavi, svu tu snagu koju meni pružaš, znam da znaš koliko te volim, jer svu ovu silnu ljubav dajem samo tebi. Početak. Ajoj. Sjećaš se kako je počelo sve? Da, sjećam se. Nova TV i nas dvoje. I dragi je Bog umiješao prste i spojio te nestrpljive dvije duše. O, molim te, dragi Bože, daj nam svoj blagoslov, da se naše duše nikad ne razdvoje. Maštao sam kako dotaknuti zvijezde, a sad imam zvijezdu pored sebe. Ona je dijamant, a ja ću dati sve od sebe, da zauvijek zadrži svoj sjaj. Njen prekrasan osmijeh i sjaj u oku i dušu čistu voljeću do kraja života svog. Mi smo svjedoci. Ajde, čitaš. A? Ajde. A još jedno, a? Ponosan. Kada razgovaram s ljudima o tebi, ponosan sam. Dok šećemo našim malim mjestom, ponosan sam. Kad te držim čvrsto za ruku, ponosan sam. Kad se molimo zajedno, i tada sam ponosan. Ponosan sam što si moja, samo moja. I s ponosom izgovaram tvoje ime, Kristina, volim te najviše. Jedna pjesma da si barem tu, to si pisao vjerojatno kad si bio sam, jel? Da, po naslovu, da. Da si barem tu. Budim se i ne otvaram oči. Osluškujem cvrkut ptica. Da si barem tu. Volio bih da ležiš pored mene, šapućeš najnježnije riječi kao ptice što ti vuče. Osluškujem lagani povjetarac, prolazi kroz grane i lišćem se poigrava. Da si barem tu.
Želio bih osjetiti tvoj dah na mom obrazu kao i ovaj povjetarac. Ne, ne otvaram oči. Iako mi prve zrake miluju lice, masiraju pospane obraze, da si barem tu. Nježnim bi mi dodirom milovala lice svojim rukama, a stvarno bih volio da si tu. Da. To sam ja čitala. Pa ovo što smo pripremili, evo, to bi bilo to, ostalo je na vama da uživate u zbirci, naravno kome se dopala, jel? Da. To su sve ispada kao da ste dali jednom drugom zavjete onda tim pjesmama. A jel da? Tak djeluje. Da. A slušajte, kad čovjek pusti svoje srce i dušu, svašta može iz njega izaći, ajmo reći, lijepim riječima i nježnostima. Jer u današnje vrijeme, nažalost, ljudi se srame, barem ja to tako mislim, jer recimo radim među takvim ljudima, kolegama, gdje ako ti kažeš da sa ženom hodaš, da je primiš za ruku, joj, fuj, to je, kaj ste vi sad neki balavci, djeca. Ne, ali zašto pa? To je moja žena, moja ljubav. Zašto je ne pokazuju ljubav? Da. I onda ljudima je malo... Ja sam teško isto na to privikla. Da, ljudima je malo čudno, ako pokažeš neku lijepu riječ ili nešto, onda treba voljeti u svakom slučaju. I onako ima malo ljepote na svijetu. Premalo, Puno premalo. Da. Je istina. Ima ljubavi, ali ljudi su... Zatvoreni isto. Da, ne usude se. Mene nije briga šta će ljudi reći. Tako da, eto, to sam i kroz pjesme i rekao, kao što ste mogli čuti. Super. Da. Baš je. On se lijepo izražava u stvari. A mogu ja za kraj pročitati recenziju koju je pisao Zdravko Odručić za njegovu knjigu. Ne znam da li znate ko je Zdravko Odručić. On je redatelj, inače rodom iz Osijeka i trenutno u Zagrebu ima udrugu Kultura Sna. Mogu da to pročitam? To sam u stvari možda trebala na početku, ali nema veze, može za kraj. Poezija je uistinu ljubav. Životni put je uvijek težak i trnovit, kao i ljubav ako ne pronađeš onu pravu. Hrabrost je pisati o ljubavi i samo o ljubavi i to onako jednostavno, staro, pučkim izričajem, posvećujući svaki stih, svaku riječ, samo jednoj ljubavi i tako ogoljeti dušu. Ivica svoje pjesme tka onako kako uistinu i osjeća, dušom zaljubljenom u svoju pronađenu ljubav koja traje ne samo u njegovim stihovima, već i u stvarnom životu. Kao da se ničega ne sjeća od prije, i to mi je drago, njegov život počinje u pjesmama s osobom kojoj posvećuje svoje stihove. Pronađeni, dogodili se u ovom svijetu ispod ovog zemaljskog neba kao da su im sami anđeli dali svoj blagoslov. Iz te snažne ljubavi koju osjeća i dodiruje stvarno svoje pjesme ne u mašti, već ispisuje doživljenu zbilju. Ako je poezija ljubav, a jeste, onda Ivica to uistinu duboko dušom razumije jer je zapisao u ovu zbirku poezije niz ljubavnih pjesama u poemu o ljubavi koja živi i koju osjeti ne samo u poetskom smislu, već u stvarnosti i zato kažu da je ljubav. Ta ljubav. Na neobičan način nastaju pjesme, a ova knjiga nastaje iskrenošću tanane duše koja se širi kao talas pozitivne energije koja dodiruje i samo nebo. Jako je. Čestitam na... Hvala. Na prvijencu. A bit će ih još. Hvala što ste evo došli u ovakvom broju. Oprostite ako je bila koja riječ onako
čudno Ne, samo ti knedla tu, grlo. Aha, pa ne knedla, pa kravata. Oprostite, kravata me stegla. Sam, to zato kad se sam veže. Pa sam malo pretjerao možda. Ja bih rekao da je Ivana kriva zato što oni pripremili neki doping da malo... Aha. Pa dobro, bilo bi toga, ali vozim nazad pa se ne smije nadati. U svakom slučaju, pa dobro, javni nastup je ipak nešto drugačiji, neka čovjek je onako sam sa svojim stilom. U svom krugu nekom. Da, kad je u svom svijetu, zaljubljenom, barem kao kod mene i kod moje drage. Tako da, eto, kažem još jedan put oprosti ako je bila koja riječ. Da, nema potreba da triumfa, niko od nas ne grize. Da. Osim A kad dobro, grize. trema mora biti tako Dobro, kažem. meni je drago, iako je on odselio iz Gline u Zagreb, ali evo došao na svoj teren. A vjerujem da ga barem 90% vas poznaje, znaju koji je Izveđenje, da. Ivica Kudetić. Dobro, doduše neki su bili malo iznenađeni i kolege danas isto malo se iznenade kad im spomeneš i to pišeš, da, pa dobro, pa im nešto daš da pročitaju, pogledaju, pa ono, ti si to napisao kao, pa rekao ne, ja sam to na internetu našao. Oprostite, na upadici, jesu barem došli na promociju? A bili su u Zagrebu? U Zagrebu jesu, A, da, u malo im je, Zagrebu, da, da. prijateljima je malo bilo daleko, tako da ćemo još jednu promociju napraviti svakako u Zagrebu, da im ipak bude malo bliže, tako da. Dobro, evo, hvala što ste došli u naš mali grad. Doći ja opet, da, pa će me knjižnica naravno pozvat, dozvolit mi kako nisam bio toliko loš. Da. Ja bi ipak Slavku, pošto je najglasnije rekla da sutra ženu vodi za ruku. Aha, slobodno. Da, puno je komentirao večeras. Ja nemam treme, Aha, pa dobro, da. Slobodno, volite se, pokazujte to, nema ništa sramote u tome, mislim. Ljepše je to vidjeti nek dvoje ljudi da se svađaju u svakom slučaju. Treba pokazati ljubav, mislim da će i dalje onda ta ljubav drugome nekom pokazati, pa ćemo ipak postići nešto, jel? Uvijek pozitivna energija dobro dođe. Tako je, da. A mi smo ostavili, valjda, bar malo pozitive. Dobro, drago mi je to. Zahvaljujemo se našim dragim gostima što su nam uljepšali ovu večer. Evo, ljubavi nam nikad dosta. Uvijek je trebamo. Evo, Ivici iskrene čestitke. Hvala. I sad evo, očekujemo sljedeće zbirke pjesama. Knjige su ovdje na stolu. Ako netko želi ih kupiti, dostupno je. I hvala vam što ste došli. Hvala vam puno svima. Čestitam uspješno odrađeno. Jesi sigurno? Češ me nositi malo to. Noge me slušaju. Ma nisu. Ma je. S obzirom da ovo sve sam ja sama znam raditi. Možeš promijeniti čovjeka? Hoćete da se potpiše? Da pače, da. Sada je za ove 23.